Paula Hude i Balin Temešvari zajedno plešu već godinu dana. Iako su osobno u svojoj dotadašnjoj plesnoj karijeri postizali vrhunske rezultate u svojim matičnim zemljama i sa svojim prijašnjim plesnim partnerima bili državni prvaci, Paula u Hrvatskoj, a Balint u Mađarskoj, spajanje u plesni par ova dvoje mladih i vrlo skromnih ljudi uz snažnu roditeljsku potporu te uz mentorstvo plesnih trenera i učitelja Lasla Eza i Igora Šalamuna donijelo je vrhunske rezultate i fantastičnu kvalitetu. Svakog tjedna putuju 300 km na relaciji Samobor-Pečuh, a vikendom na natjecanja u Hrvatskoj i na međunarodne turnire, pa se zna dogoditi da su na natjecanjima i 3 vikenda mjesečno. Uz to treniraju u Varaždinu, Pečuhu i Zagrebu, tako da je jasno da se radi o velikim osobnim odricanjima, ulaganju i velikoj ljubavi za sportski ples, kazala je Paula. Je to nama naravno užitak i najvažnija stvar u životu, ali ima puno i tih odricanja i mučenja i krvi i suza i znoja, ali isplati se naravno, treba imati veliku ljubav i volju. Balint u Mađarskoj ima brata i sestru kojima također brinu njegovi roditelji, tako da nije lako, financijski pogotovo. Međutim, voli biti u Hrvatskoj, voli ples i nada se da će jednog dana moći podučavati i imati svoj plesni klub. It's not easy for sure. I'm private student. I study in Peć. Sigurno da nije lako. Privatan sam učenik, školujem se u Pečuhu u Mađarskoj, ali tu sam većinu tjedna. U dobroj sam obitelji, jako se dobro slažemo, kao da sam njihovo dijete. So it is very good. It's like Praktički živimo zajedno godinu dana i Paula mi je kao mlađa sestra, pa se ponekad dogodi svađa, ali nije ništa ozbiljno. Jedno je sigurno, oko plesa se ne svađaju i uvijek postižu kompromis. Zapravo je užasno čudno jer kao par bi trebali imati neke zajedničke plesove, ali mi zapravo imamo različite dosta. Sad ne znam za standard točno, ali znam da u Latinu je njemu draža samba, Balintu jedna od najdražih. Baš se osjeti da je ko doma. Meni je, ne znam, paso doble i rumba. Volim naravno sve plesove, ali tu se osjećam najbolje. A za standard mislim da smo podjednaki. Ne znam točno ni koji bi mi ples bio najdraži. Paula je učenica športske gimnazije koju je upisala ravnopravno s predstavnicima djece svih velikih sportova iz cijele Hrvatske. Nogometaša, košarkaša, vaterpolista, tenisača, skijaša i time izborila značajno mjesto za sportski ples u društvu najtrofejnijih i najpopularnijih sportova. Bez obzira na naporan tempo, oboje su odlični učenici, savjesni i odgovorni u sportskom i školskom smislu. Osim treninga i školskih obaveza, nađu vremena za druženje s vršnjacima, odlaske u kino, popularni Facebook, čitanje, trčanje, vožnju bicikala. Od samog početka riječ je o jakim treninzima i velikim odricanjima i u postizanju rezultata pronalaze smisao, te vide to kao veliku nagradu. Zasluženo su branili boje Hrvatske na svjetskom prvenstvu i osvojili fantastično 13. mjesto. Inače, trenutno su na prvom mjestu rang liste Nacionalnog saveza u kategoriji mladeži u disciplinama latinskoameričkih te standardnih plesova. Posebno je zanimljivo da su tijekom cijele godine nastupali na međunarodnim turnirima u svojoj kategoriji mladeži, ali i u višoj starosnoj kategoriji, dakle starije mladeži u koju ulaze tek sljedeće godine, a rezultatima su se i u toj kategoriji približili najboljim hrvatskim plesačima. To pokazuje i drugo mjesto na rang listi standardnih plesova u kategoriji starije mladeži, kao i prvo mjesto na rang listi latinskoameričkih plesova u Hrvatskoj. Kao članovi uže reprezentacije Republike Hrvatske u standardnim i latinskoameričkim plesovima, kategorizirani su i kao perspektivni sportaši kod Hrvatskog olimpijskog odbora. Uz sve to, sreću vide u tome da su se našli u plesnom partnerstvu, te da zajedno uživaju u svakom treningu, natjecanju i prijateljskom